Odabir studija važan je korak u životu mladog čovjeka. U današnje vrijeme taj je izbor uz osobne afinitete pojedinca određen spoznajom kako se treba školovati u konkurentnog tražitelja posla. Međimursko veleučilište u Čakovcu jedna je od visokoškolskih ustanova koje pozorno prate trendove na tržištu rada te prema njima oblikuju svoje studijske programe. Iskustva sadašnjih i bivših studenata najbolji su pokazatelj kako je studiranje na MEV-u odličan izbor. Pa evo, nastava se stvarno super odvija, ne samo sad za vrijeme online nastave, nego i inače. Profesori su ljubazni i uvijek susretljivi i stvarno potiču i one koji žele više da to i ostvare kroz dodatni rad, projekte, pisanje članaka, tako da ja sam zadovoljna. Međimursko veleučilište se razvijalo mnogo i mogu reći da sam zadovoljan s radom koji vidim. Općenito zadovoljan sam i s predavanjima, radili smo razne projekte, predavanja su kvalitetna i poučna za nastavak. Profesori su pristupačni, daju pažnju svakom studentu jednako i daju, mogu reći, puno pažnje. Mogu reći općenito da studiranje u Međimurju je dosta poželjno baš zbog tih razloga, jer se čovjek ne osjeća maleno, nego se osjeća da je važan. I svaki student osjeća da ima svoje mjesto ovdje. Završio sam održivi razvoj na Međimurskom veleučilištu u Čakovcu, smjer termotehničko strojarstvo. Zvanje prvostupnika održivog razvoja pomoglo je u traženju posla, brzo sam pronašao posao. Maturantima bi preporučio da upišu održivi razvoj na Međimurskom veleučilištu u Čakovcu zbog lakog pronalaska posla. Planovi su završiti prvo 3 godine, pa onda i na diplomski i zaposliti se na nekoj dobroj poziciji u nekoj dobroj firmi. Studij održivog razvoja uskoro će dobiti moderno opremljen znanstveni centar, sastavljen od multifunkcionalnih predavaonica i nekoliko laboratorija. Od 2018. godine u sklopu veleučilišta nalazi se i studentski dom s ukupno 39 ležajeva raspoređenih u jednokrevetnim i dvokrevetnim sobama. U same spavaonice dom svojim korisnicima nudi i ostale sadržaje potrebne za kvalitetan život. Studentski restoran uključen je u sustav Iksica te omogućuje subvencioniranu prehranu prema odgovarajućoj razini prava. Knjižnica veleučilišta visokoškolska je knjižnica specijalnog tipa. Fond knjižnice pokriva literaturu studijskih grupa veleučilišta, a upis je besplatan uz predočenje Iksice.